Pa mi, iako smo u zajednici, nemojte da se zavaravamo, kao to dobro zvuči, pa smo se mi sad usaglasili, pa to ide sve fino. Ne, u redu je, neka bude i tako, ali srcem, znate, svojim srcem treba da se uključiš u to veliko srce crkve, u to mistično, blagodatno, jedno srce i tim blagodatnim, mističnim, jednim ustima da projaviš svoju ljubav i svoju blagodarnost prema onome koji te savršeno voli. I da tom ljubavlju budemo, braće i sestre, ranjeni, znate. To je mnogo važno. Pazite, da pravimo razliku, jer mi još nismo ranjeni. Ja još ne znam kako je to stanje. Evo ovako da vam to iskreno kažemo i ispovijedimo. Daj Bože da tu među vama ima oni koji jesu ranjeni. Meni sve više postaje jasno da nisam ranjen, da smo na dobrom putu, na dobrom mjestu. Ništa ne treba da mijenjamo. Naprotiv, slava Bogu da smo došli do crkve. Kako nam reče brat Luka, ne znam je li tu, a iako nije, ali rekao je istinu. Ne naš Luka, nego drugi Luka. Dobro ste pogledali po njega, jer posle bi morali da mu spuštamo temperaturu. Da je vrlo teško doći do crkve. Vrlo teško doći do crkve. Danas. Sve nekako anti. A mi smo, slava Bogu, čudom i ljubavlju Božjom, snagom te ljubavi, eto, ipak privedeni. Ali, to nije sve. Sad smo tu, treba da se naviknemo na ovaj prostor, da zaživimo, da istrajemo, da bi nas sila te ljubavi, oštrica te ljubavi, ili ako hoćete, oštrica krsta, ranila. Pa pogledajte, mada toga sve manje ima, pa zato smo sad spori da odreagujemo na krst, jer umnožilo se bezakonje i ljubavi, braći i sestre, sve manje i manje ima. Prave, zdrave ljubavi vi danas nemate ni u porodicama. I onda je takvom lažnom ljubavlju istraumirano dijete, pazite, ono je nespremno da prihvati takvu ljubav. Ono gubi nadu, ono misli da ljubavi više nema, znate. I onda je traži u nekim maštanjima ili je traži u televizijskim serijama, ljubavnim filmovima i ljubavnim romanima. A odatle, prelašćeni tim duhom, završavamo, znate gdje? U kakvim filmovima, kakvim knjigama i kakvim, nazovi, romanima. Molim? Završavamo dobrote. A prije dobrote, znate, ima još par odeljenja, znate, ali to tako ide. Na dobrom smo mjestu, ali nemojmo biti zadovoljni stanjem. Srce još nije ranjeno. A crkva se trudi, nemojmo da gubimo nadu. Ako svijet nema ljubavi, to ne znači da ljubavi nema. Ako nas svijet ne voli, braći i sest, to znači da ne postoji neko ko nas ne ljubi. Ako nas roditelji ne voli, znate, nemojte da gubite nadu. Ima jedan otac na nebesima, znate. Imamo pravoga oca. Ima jedna majka koja nas sve ljubi. Majka Božja, znate. A ta ljubav, ona se projavljuje kroz i djeluje kroz majku crkvu. Jer ljubav Božju ne možete osjetiti izvan crkve. Ljubav Majke Božje ne možete osjetiti izvan crkve, a kroz crkvu kao majku osjećate ljubav očevu. Zato sveti apostoli govore, kome crkva nije majka, tome Bog nije otac. Znate. Šta to znači? Ne osjećamo ga kao oca, znate.
Možemo mi da govorimo otac, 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 ali čekaj, osjećaš li ti njega kao oca? Osjećaš li se stvarno kao njegov sin, kao njegovo četu? Vjeruješ li zaista onako kako ispovijedaš u ustima, u simbolu vjere? Ja vidim da ga ti znaš na pamet. Odlično ti to ide. Baš onako dobro zvučiš. A da ti vjeruješ tako? Vjerujem u jednoga Boga Oca, svedržitelja, tvorca neba i zemlje i svega vidljivog i nevidljivog. Ajde vidim, vjeruješ li tako? Vjeruješ li da ti je svedržitelj, tvorac svega vidljivog i nevidljivog, ne samo Bog, nego i Otac? Pokaži mi tu vjeru. Pazite, ta vjera mora da se projavi, to mora biti živa vjera. Ona mora da se vidi na licu, na pokretu, znate. Ako hoćete, u koraku, znate. I naravno, u djelima. E baš ti je dobra vjera, a ovamo si savu osiguravajućim društvima, znate. Ovamo ti je, kako reče jedan brat, spasenje u tiketu, neke kladionice, znate. Pa je tebi Otac svedržitelj, znate. Ne, to je mrtva vjera. Govoriš ustima, na ustima govoriš, ali ti je srce daleko.